Poštovani gledatelji, dobro vam večer. U dnevniku kanala RI večeras pogledajte. Više od 40% testiranih u Primorsko-goranskoj županiji pozitivno je na COVID-19. Danas čak 1082 novo oboljelih. Omikron sve prisutniji i među hrvatskim građanima. Sustav za sniženja i žičare na Platku spremni za posjetitelje i skijašku sezonu. Čeka se snijeg koji bi prema prognozama trebao pasti noćas. Katolici sutra slave blagdan Sveta Tri Kralja, a pravoslavci se pripremaju za Božić. Nogometaši Rijeke jutro su odradili prvi trening nakon zimske pauze. Pripreme za nastavak sezone odradit će Umagu. Na Kvarneru ujutro kiša, u ostatku dana pretežno sunčano uz jaku i olujnu buru. U Gorskom kotaru oblačno sa snijegom. Danas je rekordan broj novozaraženih u Primorsko-goranskoj županiji. Druženja tijekom blagdana te manjak opreza rezultirali su sa čak 1082 novooboljelih. Primorsko-goranska županija se tako našla u samome vrhu u Hrvatskoj. Od 2648 testiranih uzoraka čak je 40% bilo pozitivnih na COVID. Primorsko-goranska županija danas broji rekordnih 1082 novooboljelih, a statistički je na samom vrhu u Hrvatskoj, odmah nakon Splitsko-dalmatinske županije i grada Zagreba. Naš laboratorij je posljednjih dana pod iznimnim pritiskom. Imamo nekakav eksponencijalni porast broja uzoraka koji se dogodio recimo negdje od stare godine pa na ovamo. Jučer smo imali skoro 2000 uzoraka, u ponedjeljak 1500. Od početka pandemije na prostoru Primorsko-goranske županije brojke nikad nisu bile gore. Činjenica jeste da smo mi u jednom piku ovoga možda petoga vala, kako bi ga već možda mogli sada negdje i procijeniti, koji bi trebao, evo, dokazano biti nošen omikronom. Pogledom u laboratoriju već možemo naslutiti da se radi o prisutnosti omikrona, u kojem udjelu ne znamo, ali znamo da će se on sigurno u sljedećoj fazi itekako proširiti. U Riječkom KBC-u situacija je za sad stabilna, bez većih promjena na protekle dane. 105 pacijenata je hospitalizirano, od kojih je 13 na respiratoru. Epidemiolozi su povećanje broja novooboljelih očekivali zbog nepoštivanja mjera u blagdanskom periodu. Broj ljudi u bolnici koji je sada još uvijek, taj rast nije, ni približno ne slijedi ovaj broj porasta novooboljelih. Ograničavanje radnog vremena ugostiteljskih objekata, prebacivanje škole na online nastavu još uvijek nisu nužni, ali u slučaju povećanja mjera ići će u smjeru onih koji će imati veću korist nego štetu, kažu iz zavoda. Zbog velikog broja uzoraka iz zavoda mole za strpljenje, a rezultati današnjih uzoraka bit će gotovi do sutra ujutro. Ali moramo podsjetiti da je booster doza, imamo te dva vrlo, vrlo kvalitetna cjepiva. Mislim da građani apsolutno nemaju nikakvog razloga ne primiti booster, primjerice, tim izuzetno kvalitetnim i učinkovitim cjepivom kao što je Moderna, jednako kao i Pfizer. Prema tome, to je važno učiniti što je moguće prije. Iz Agencije za komercijalnu djelatnost javili su kako je korisnicima sustava EU digitalnih COVID potvrda od 1. siječnja uvedena mogućnost biranja vrste potvrde. Dakle, osobama koje imaju osnovu za više vrsta potvrda, sustav je do sada nudio potvrdu koja je najpovoljnija za njih, odnosno onu koja traje najduže. Međutim, s obzirom na sve češće zahtjeve pojedinih država članica, koje unatoč postojećim potvrdama o cijepljenju ili preboljenju, sada traže još i dodatne potvrde o testiranju, a kada je odlučio svojim korisnicima omogućiti samostalni izbor i preuzimanje željenih potvrda. Iz agencije podsjećaju da sustav za izdavanje EU COVID potvrda nema ograničenja o broju potvrda koje korisnik želi preuzeti. Velike brojke novozaraženih u Primorsko-goranskoj županiji označile su početak petog epidemijskog vala. Cijepljenje i odgovorno ponašanje jedini je odgovor na ovu zdravstvenu krizu, još jednom ističu liječnici. Zabrinjavajuće veliki broj novozaraženih bilježi danas Primorsko-goranska županija. Nakon božićnih i novogodišnjih slavlja i okupljanja, ovakve su brojke bile i očekivane. Početak je ovo petog vala koji je uzrokovan nepridržavanjem mjera. Znači, mjere postoje, a niko ne kontrolira da se ljudi toga pridržavaju. S jedne strane, s druge strane, ljudi su se neodgovorno ponašaju. Sve će to rezultirati većim stopama bolovanja i preopterećenosti bolničkog sustava i na kraju većim brojem umrlih. Uz sve to pojavili su se i prvi slučajevi gripe koji se obično u našim krajevima javljaju polovicom siječnja i početkom veljače.
treba znati da ono malo mjera što je poduzeto, kao na primjer nošenje zaštitne maske, izbjegavanje velikih grupa ljudi, tako je isto doprinijelo slabijem širenju virusa sezonske gripe, ljudske gripe. Tako da je moguće da bude i u nas jako mali broj slučajeva. U posljednjih tjedan dana osjetan je povećan pritisak pacijenata na ovu ordinaciju. Ja ne znam kako su ljudi zaboravili, kako smo bili djeca, kako su naše majke i bake postupale. Ako je dijete pa je odrasli, ako smo bili malo prehlađeni, šmrcali i tako dalje, zadržali smo se doma barem 3-4 dana i vidjeli kako to ide. Ne znam zašto se to sad zaboravilo. Sada se ljudi neodgovorno šeću, upozorio je Bresan. Odlaze na posao, bolesni, tako. To da će neko izgubiti posao ako ne dođe i ako je bolestan, to su pričice za malu djecu koje ne drže vodu. Alternativa je smrtni slučajevi u bolnici, teške posljedice COVID-a. Tako da ja mislim da je bolje zadržati se doma nekoliko dana. Ljudski, pošteno i moralno bilo bi od svakog pojedinca koji se zarazio COVID-om obavijestiti sve one s kojima je bio u kontaktu. A sad, ako smo se mi neodgovorno grupirali i šetali se po adventima i tako dalje, onda kad se razbolimo, neka nam je. Cijepite se, poručuje dr. Bresan i poziva sve na poštivanje epidemioloških mjera. Jer te pričice što se šire po društvenim mrežama oko štetnosti maski i tako, to su isto priče za malo djecu, jer ja bih htio vidjeti gdje su groblja u koje se pokapaju oni koji neprekidno 12 do 20 sati dnevno cijeli životni vijek nose masku, kao kirurzi, anesteziolozi, instrumentarki i tako dalje. Bolest postoji, zna biti vrlo ozbiljna, a može dovesti i do smrti, upozorio je Bresan i pozvao sve nas na odgovorno ponašanje. 66 osoba oteli su smrti. 185 ljudi spasili su od srčanog udara. Na stotine teže ozlijeđenih osoba spasili su od trajnog invaliditeta. Gotovo 50.000 puta zazvonio im je telefon, a 590.000 kilometara napravili su po Istri, jureći prema onima koji ih trebaju. Rezime je to protekle godine u Nastavnom zavodu za hitnu medicinu Istarske županije, u kojem su sada, zbog neprestanih valova pandemije, iscrpljeni do krajnjih granica. Oči hitnjaka u jednom danu svjedoče većoj patnji nego li tuđe za čitava njihova vijeka. Stihovi su to Dejana Martića, prvostupnika sestrinstva u zavodu, koji najbolje opisuju posao, odnosno poziv ovih ljudi. Na prvoj je crti, odnosno na telefonima, dvoje dispečera kojima telefon zvoni i do 200 puta dnevno. Uz to koordiniraju timove cijele županije. Mi zaprimimo pozive od ljudi koji normalno imaju zdravstvene probleme. E sad, manje više, u postocima rečeno negdje 70% tih poziva koje mi zaprimimo su pozivi, ajmo reći, kućne posjete koje bi u biti trebali odraditi liječnici opće prakse. No obiteljske liječnike na telefon ponekad gotovo nemoguće dobiti, pa se ljudi obraćaju onima za koje znaju da će im se javiti. Taj pacijent ne može dobiti nikoga drugog niti na telefon najčešće, niti da će neko doći kod pacijenta pregledat ga u njegovim kućnim uvjetima. Taj veliki dio tereta se upravo prebacio na našu službu, pa nekako se organiziramo kao da smo stalno u velikoj nesreći. Stalno držimo jedan resurs da bude dostupan za hitna stanja, jer prometna ne bira kad će se desiti srčani udar, moždani udar, nekakve alergije, ubodi nekakvih životinja, gušenja i razno razna druga hitna stanja. Moramo stalno biti dostupni evo i za COVID pacijente. Takvo je stanje neodrživo, obzirom da se broj oboljelih od korone i dalje povećava. Pa tako tjedno imaju i do 3 reanimacije tih pacijenata, što je vrlo zahtjevno obzirom na zaštitnu opremu koju djelatnici moraju nositi. Tek oko 18% svih pacijenata timovi voze u bolnicu, ostale zbrinjavaju na licu mjesta. Radimo intenzivno i na obnovi voznog parka, isto tako opremi ostaloj, pa imamo i pokretne male ultrazvuke kojim to nije pravi, klasični ultrazvuk, ali može procijeniti sad da li netko ima upalu pluća, COVID, pneumoniju, da li nema, da li krvari u trbuh i tako neke stvari, dok prije par godina su bile nezamislive u izvanbolničkim uvjetima. Pa sve onu ostalu opremu koja postoji u svijetu imamo, znači, a imamo i rezultate koji bilježimo i koji su i iznad prosječni i za europske zemlje.
Dobar glas daleko se čuje, pa u Puli nemaju problema s doktorskim kadrom. Podabrala sam nastavni zavod za hitnu medicinu Istarske županije, u principu zato što sam poznavala puno kolega koji rade već tu. Kad sam krenula raditi, oni su svi bili jako zadovoljni, posebno sa nekakvim edukacijama koje se tu rade redovito, puno opreme koje imamo, puno lijekova različitih i tako puno je toga za učenje i zanimljivo, dobra atmosfera i to je to. Mateja je na hitnoj počela raditi prije 2 godine. Koliko već traje borba s pandemijom, za rad u normalnim uvjetima još ne zna. No kao i svi djelatnici u zdravstvu, i ovdje se nadaju kako će i ovaj val pandemije što prije proći, jer ovim tempom rada ne znaju koliko još mogu izdržati. Večeras nam stiže promjena vremena koja donosi niže temperature zraka i kišu pretvara u snijeg. A večeras bi se mogao zabijeliti i riječki prsten. Zapuhaće i jaka bura zbog koje je već tijekom današnjeg dana bilo prekida katamaranskih linija. Nakon iznadprosječnih temperatura na početku godine koje su dosezale i proljetne vrijednosti, večeras dolazi do promjene vremena uz osjetno zahladnjenje i buru. Najviše oborine danas očekuje se upravo u večernjim satima i tijekom noći. Tada će jugo okretati na buru, dakle večeras, i onda će bura brzo jačati na umjerenu do jaku, na udare mjestimice olujno, a s burom će i temperatura zraka pasti za otprilike 7 do 8 celzijevih stupnjeva. Uz pad temperature zraka, kiša će večeras prelaziti u susnježicu i snijeg u Višem Gorju, a može ga biti i u zaleđu rijeke, ali ga tijekom noći nošenog burom može biti i uz obalu. Evo, glavnina oborine očekuje se večeras i noćas, kiše i snijega može biti i još sutra u jutarnjim satima, no već prije podne oborina će prestajati, poslije podne će se i na oblaka smanjivati, a i sutra će uz buru ostati vjetrovito, te osjetno hladnije nego danas. Jugo koje je tijekom dana puhalo na području Kvarnerića donijelo je probleme u pomorskom prometu. A svakako je za očekivati probleme i u večernjim i noćnim satima. Bura će biti najjača upravo danas krajem dana i noćas, tako da treba računati osobito u Velebitskom kanalu i na olujnu buru i orkanske udare. Hladnije vrijeme, primjerenije siječnju, zadržat će se sve do kraja tjedna. Petak će donijeti umjerenu naoblaku uz malo sunca. U subotu djelomično sunčano vrijeme, dakle bit će nešto malo više oblaka, a čini se da bi nedjelja onda ponovno bila nešto malo oblačnija uz mjestimičnu kišu. Tako da, eto, sve do kraja tjedna imat ćemo onako, pa dosta šaroliko vrijeme, ali, dakle, po pitanju oborine, glavnina ide noćas, još sutra ujutro. Iako nam zima u prosincu nije pokazala zube, još ima vremena da nam siječanj i veljača pokažu svoje pravo zimsko lice. Snijeg i niže temperature željno iščekuju na Platku. Sustav za sniženja i žičare spremni su za posjetitelje i početak skijaške sezone koja bi mogla započeti već sutra. Platak je danas bio obavijen maglom, ali nju bi uskoro trebao zamijeniti snijeg. Prognoze izgleda da se nam konačno sklone. Po onome što možemo vidjeti, evo noćas, odnosno sutra ujutro bi trebalo pasti nekakvih 10 centimetara snijega, što znači da će Platak opet zabijeliti. Po prognozi od četvrtka stižu niske temperature. To znači da bi skijaška sezona na Platku konačno bila otvorena. Ono što je spremno na Platku je zapravo cijela zimska infrastruktura koju imamo. Znači kompletan sustav za sniženje, sve žičare, sve pokretne trake, sve skijaške staze, ljudi su zaposleni. Platak je i sada kada nema snijega jedan od omiljenih odredišta za rekreaciju i uživanje na svježem zraku. To potvrđuju i u poznatom domu. Očekujemo normalno kad padne snijeg da će biti veća posjetljenost i tako. A prošle godine isto bila velika posjećenost na Platku, je bila gužva ovdje kod vas? Jeste, bila gužva dosta, pa tako čekamo i ove godine će biti. Jer nakon rekreacije valja dobro pojesti. Najviše se traži, to je ova domaća jela, jota, fažol, divljač, gulaš u divljači i tako. Sarma, paprika. Platak zadnjih godina zimi bilježi rekordnu posjećenost. Prošle godine Platak je bio prvo skijalište u Hrvatskoj koje je otvorilo svoja vrata. Isto tako će biti i ove godine kada budemo imali uvjete, znači u skladu sa svim mjerama koje propisuje stožer civilne zaštite, na Platku će se moći skijati.
Primorsko-goranska županija ulaže velika sredstva u razvijanje ovog sportsko-rekreacijskog centra, koji je zanimljiv u svako doba godine. Zadnjih godina se vidi što se sve napravilo, ne samo za zimu nego i za ljeto, ali zapravo su dva najveća projekta koja su na Platku provedena, sustav za zasnježenje od cirka 25 miliona i nova žičara za koju se procjenjuje da će biti negdje na razini 35 miliona kuna. Za njegovu promociju osmišljen je i prigodan slogan Platak brdo uživanja. Advent uz more završit će produženim vikendom povezanim s blagdanom Sveta Tri Kralja. Još svega 4 dana posjetitelji će moći uživati u blagdanskoj atmosferi, klizanju i vrhunskoj gastronomskoj ponudi u Opatiji. U proteklih 5 tjedana Opatija je osim bajkovitog blagdanskog ozračja ponudila i brojna atraktivna događanja. Oko 200 programa čiji je vrhunac bio novogodišnji doček na 4 lokacije. Advent u Opatiji zaključio je uspješnu turističku godinu u kojoj je ostvareno oko 850.000 noćenja, te je prema rezultatima bila na gotovo 70% ostvarenja rekordne 2019. Tijekom novogodišnjeg vikenda u Opatiji je boravilo oko 4.000 gostiju, a od početka adventa pa do danas zabilježeno je 20.500 dolazaka i oko 50.000 noćenja. A ovim brojkama svakako treba pridodati i desetke tisuća jednodnevnih posjetitelja iz Hrvatske i regije. Advent uz more završit će produženim vikendom povezanim s blagdanom Sveta Tri Kralja. Osim uživo, najljepšim adventom uz more još se uvijek može prošetati i putem računala ili mobitela uz virtualnu šetnju u 360 stupnjeva postavljenu na stranicama turističke zajednice grada Opatije. Katolici sutra slave blagdan Sveta Tri Kralja ili Bogojavljenja, kojim se obilježava dolazak triju kraljeva pred novorođenog Isusa. Istoga dana, ravnajući se po julijanskom kalendaru, pravoslavci se tek pripremaju za Isusov dolazak. Pravoslavni vjernici spremaju se za svoj najradosniji dan, Božić, koji se po julijanskom kalendaru slavi 7. siječnja. No i njima će ovo biti već drugi po redu Božić koji će proslaviti u sjeni korona krize. Ipak ovoga puta održat će se paljenje badnjaka sutra na večer 6. siječnja. Paroh Perojsko-Pulski Goran Petković još jednom je pozvao vjernike da se prilikom bogosluženja u crkvama u Puli i Peroju pridržavaju epidemioloških mjera. Nadamo se da ćemo uspjeti u tome i proslaviti, da kažemo, malo skromnijem opet obimu nego inače, što proslavljamo, da kažemo, najradosniji praznik rođenja Hristovoga. I povodom toga u crkvi Svetoga Nikolaja u Puli bit će večernje bogosluženje u 18 časova. Poslije bogosluženja podijelimo svim vjernicima, svim ljudima koji dođu u hram male badnjačiće kao jednu uspomenu, kao jedan znak pažnje i naravno ona je centralna, da kažemo, navečer jeste veliko paljenje badnjaka. Isto tako u Peroji će biti u 21 sat. Tako da evo i ovom prilikom još jednom pozivam sve naše vjernike i sve one koji će prisustvovati bogosluženju da koliko je moguće da ispoštujemo, da zaštitimo jedni druge i da to protekne u miru kao evo, hvala Bogu, protekle 2 godine u našem hramu, našem parohi nismo imali neku onako vidniju situaciju. Božićnu čestitku prvi put u svom mandatu pravoslavnim je vjernicima uputio i pulski gradonačelnik Filip Zoričić. Sretan i blagoslovljen Božić svim našim sugrađankama i sugrađanima koji slave po julijanskom kalendaru. Neka vam ovaj Božić bude dan nade i mira u zajedničku i bolju budućnost svih generacija, poručio je pulski gradonačelnik. Nogometaši Rijeke jutro su odradili prvi trening uoči nastavka prvenstva. Nekoliko će dana provesti na Rujevici, dok će od ponedjeljka, 10. siječnja, pripreme nastaviti u Umagu. Srijeda, 11 sati, pomoćni teren kampa Rujevica, nogometaši Rijeke na prvom treningu uoči drugog dijela sezone. Puni energije ulazimo u nastavak sezone, da nastavimo tamo gdje smo stali. Sigurno da želimo naravno i zadržati taj nivo igara koji smo imali u prvom dijelu sezone i biti konkurentni do kraja, tako da kažem, evo, puni optimizma ulazimo u novu sezonu.
Na prvom treningu nazočna su bila 34 igrača. Abas se momčadi priključio poslje podne. Darko Velkovski stiže sutra, dok su zbog bolesti odsutni Hrvoje Smolčić, Eskovali, Noel Bilić. Odmor zaslužen, odlično došao. Nadam se da ćemo malo sada se stabilizirati još više i punom parom u drugi dio sezone. A od prve utakmice gostovanja kod Dinama bijele dijele 24 dana. Dovoljno za pripremu momčadi, koja u nastava kreće s istim brojem bodova kao vodeći Dinamo i Osijek. Prvenstvo je neizvjesno i mi da će tako biti sve do samog kraja, a isto ako što je trener kazao da mi o tom uopće ne razmišljamo, ne razbijamo glavu s time, idemo korak po korak i ako budemo konkurentni posljednjih nekoliko kola, onda se imamo pravo nadati i nešto razmišljati, a do tada isključivo utakmica po utakmicu. Sigurno da moramo biti spremni da ćemo izgubiti neke od najkvalitetnijih igrača. Međutim, s druge strane, siguran sam da ćemo naći najbolje rješenja da ih nadomestimo, kako smo već i radili do sada. Što se tiče konkurencije, znate kako svaki trener kaže, treba nova dva, uvijek dva nova. Tako i ja bih sigurno da bih volio, ali kažem, prvenstveno ti dolasci ovise o odlascima igrača. Generalno mislim da smo jako dobro popunjeni u napadu. Iako najavljen, kapetan Hrvoje Smolčić nije bio nazočan na presici, i to ne zbog transfera u Bundesligu, već zbog viroze. O njegovom eventualnom odlasku Tomić je rekao. Sve je rečeno na tu temu što se tiče. Mislim da i predsjednik i Robert su pričali na tu temu, tako eto. Točno ja znam toliko koliko i vi znate. Pripreme na Rujevici trajaće do 9. siječnja, kada je zakazan polazak za Umag, gdje će momčad Rijeke boraviti do 21. siječnja. Bijeli će u Umagu odigrati 4 pripremne utakmice protiv Domžala, Brava, Budafokija i Slovačkog. U Delnicama se održava košarkaški kamp za mlađe dobne kategorije. Organiziran je s ciljem uspostavljanja bolje sportske suradnje na relaciji Rijeka-Gorski Kotar te promocije Delnica kao grada sporta i sportske rekreacije. 35 mladih košarkaša u košarkaškom kampu u Delnicama odmjerava svoje snage, ali i uživa u druženju. Stvarno je jako lijepo, od hrane sve do dvorane, odlično lopte, evo, stvarno mislim da je odlična smještaj i ništa ne bi promijenio. Na početku je bilo dosta naporno, prva dva sata su bila dosta naporna, a onda kako smo išli dalje sve postalo lakše i lakše i zapravo mi se počelo sviđati. Kamp je organizirao košarkaški klub Kvarner u suradnji s RIBasketom i Goranskim sportskim savezom. Koji smo odlučili održati ovdje u Delnicama da bi se dobio jedan doživljaj također šire naše županije. Znači, iz Rijeke smo preselili kamp, organizirali u Delnicama. Košarkaški kamp je počeo 3. siječnja, a trajati će do sutra. Sa njima radi dva trenera instruktora, to su trener Stevica Rusmir i trener Jasmin Perković, koji je ujedno i igrač seniorske momčadi Kvarnera. Također, kampu će se danas popodne priključiti seniorska ekipa košarkaškog kluba Kvarner, koja će odraditi jedan trening. Time je uspostavljena i suradnja košarkaškog kluba Kvarner sa školom košarke Gorski Kotar. Zimski kamp je tako osmišljen da povežemo djecu Primorja i Gorskog Kotara, znači mlade košarkaše i košarkašice. Ovdje od naših goranskih košarkaša mladih imamo 12 dječaka i jednu djevojčicu. Škola košarke Gorski Kotar, koju ja vodim već 3 godine, okuplja nas 26 djece. U suradnju prilika je to i za promoviranje Delnica kao grada sporta i sportske rekreacije. Bilo je to sve u večerašnjem dnevniku. Ugodan vam nastavak večeri.